sveti Vincent Ferrer, koji je zbog svojih snažnih propovjedi dobio titulu Anđel Apokalipse. Njegove propovjedi obraćale su ljude. Pozoravao je o posljednjim vremenima. Zanimljivo je što on, iako je uvijek govorio na svom materinjem jeziku, bez obzira gdje se je našao, njega bi svi razumjeli. Bibliju smo upozoreni na velika zla i nevolje koje će doći na kraju svijeta. Evo što je sve sveti Vincent Ferrer otkrio. U vrijeme Antikrista, objašnjava Anđeo Apokalipse, Antikrist će potkupiti ljude bogatstvima kako bi se odmakli od kršćanstva. Mnogi će iz straha da ne izgube svoje dostojanstvo, a redovnici svećenici da steknu počast i bogatstvo, napustiti Kristovu vjeru i pokloniti se Antikristu. Antikrist će htjeti zavladati cijelim svijetom, a materijalizam će preuzeti vlast. Ako dakle ne želiš biti prevaren, već sada svim srcem prezri sva zemaljska dobra, a čezni za onim nebeskim, s obzirom da su dobra ovoga svijeta prolazna i prazna, a nebeska su vječna. Na taj način biti ćeš jak. Ustaće lažni Krist i lažni proroci, pokazat će velika znamenja i čudesa tolikom da zavedu, ako je moguće, izabrane. Zavaravanje lažnim čudima, budući da ljudi svijeta griješe protiv Boga pribjegavajući djelima đavla, kao što su proricanje sudbine, umjesto da sve svoje potrebe kažu pred svemogućem Bogu i pred njim izlažu. Razmislite samo o svemu okultnom danas. Nemojte se zavaravati, nego stavite cijelu svoju vjeru i pouzdanje u jedno ime, u ime Isusa Krista. Odbijte priznati bilo kakvo čudo, osim ako nije učinjeno u Isusovo ime. Tako ćete biti jaki protiv zavođenja. Antikrist je, otkrio je sveti Ferrer, vladati 3,5 godine, 1290 dana. A kad ga ubije grom na Maslinskoj gori i njegova smrt bude nadaleko poznata, ova naša zemlja će postojati još samo 45 dana. Tih 45 dana Bog će ih dati za obraćenje onih koje je zaveo Antikrist. Ali Antikrist će za sebe ostaviti veliko bogatstvo, da će se jedva itko od naroda obratiti u Kristovu vjeru. A ne shvaćaju da nema spasitelja osim Krista, a oni se ipak neće obratiti. U Luki Krist nas upozorava da će biti kao u danima Noe i Lota, kad su se ljudi ponašali kao i obično. Mislit će da je sve u redu, a tada će izvjesno strašno očekivanje suda i bijes ognjeni progutati protivnike. Stoga upozorava nas ovaj svetac: pokorite se sada, oprostite rane, vratite bilo kakvo nezakonito stečenu robu, živite u skladu i spovjedajte svoju vjeru. Kad bi bilo sigurno da će ovaj grad za kratko vrijeme biti uništen u požaru, ne biste li svu svoju nepokretnu robu zamijenili za nešto što biste mogli ponijeti sa sobom? Samo se pravo blago nagomilava na nebu.